Iako su prema procjenama umirovljenici snaga koja odlučuje, ni ovog puta nije bilo dogovora o zajedničkom izlasku na izbore. Svoju posljednju objavu predsjednik Republike posvetio je mirovinama i plaćama. Prema prvom istraživanju stranke oko bloka umirovljenici zajedno imaju 3% podrške. Za Novi dan razgovaramo sa Silvanom Hreljom, jedinim saborskim zastupnikom u prošlom sazivu parlamenta. Naravno, pitanje je kako će izgledati novi saziv i hoće li u njemu biti itko ko će predstavljati umirovljenike. Gospodine Hrelja, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan vama i hvala na uvrštenju u vašu cijenjenu emisiju. Prije svega, bili ste jedini zastupnik u sazivu Sabora koji je raspušten. Hoćete li se ponovo kandidirati, biti na listi, je li vaša bivša stranka HSU u razgovorima sa HDZ-om, hoće li u novom sazivu parlamenta itko predstavljati umirovljenike? Prvo, ja ne idem na nikakve liste. Ja ću sudjelovati u izborima, ali kao birač. Nakon 20 godina, nakon 6 parlamentarnih rundi izbora. Je li to vaše konačno zbog politici? Pa, red je da se ide u mirovinu. Kad čovjek ima 66 godina života i 46 staža, onda je red otići u mirovinu. A da li će politika iz mene, o tom ćemo vidjeti, jer ja intenzivno pratim sve što se događa, analiziram. Ne možete presjeći u jednom trenutku nešto što ste živjeli 20 godina. Je li bilo kakvog razgovora o vašem angažmanu na listi? Bilo je nekih razgovora, ali ne baš pretjerano jakih i tako dalje. Sa HDZ-om? Da, ali nisam izrazio neku žarku želju oko toga, jer doista treba reći, svoju dionicu sam završio, postoje rezultati iza toga kroz 20 godina. To se cijeni na preko 10 milijardi eura dodatnih prava umirovljenicima koji smo moji kolege i ja izborili u 6 mandata u Hrvatskom saboru. To naravno nije dovoljno, nikad nije dovoljno. Vratit ćemo se na to, samo da malo, prokomentiramo te izborne liste. Da vas je kontaktirala ovog puta lijeva koalicija, biste li se njima odazvali i bili na listu? Ne, ba, definitivna je odluka da treba znati reći kad je dosta. Što ne znači da politika u potpunosti izlazi iz mog fokusa, ali ne više parlament, ne više ovo što sam do sada radio. Idemo onda na tu ostavštinu koja je ostala iza vas. Jedna od ostavština je i činjenica da ste promijenili stranu u Saboru. Dakle, ušli u bloku lijeve koalicije i nakon toga postali dio parlamentarne većine. Koliko je to za umirovljeničku populaciju pogubno u nekim budućim kombinacijama sa umirovljeničkim strankama na izborima? Pa gledajte, ja sam dva puta izborio mandate noseći barjak Hrvatske stranke umirovljenika i to kod samostalnih izlazaka. Međutim, više nakon 2007. godine i svojevrsnog izbornog inženjeringa sa strankom umirovljenika to više nije moguće, jer se otprilike 100 do 120 tisuća glasova birača koji su voljni interesno glasati razbije na 2-3 liste i onda nema više prolaza i onda sam bio prisiljen tražiti održavanje parlamentarnog statusa stranke kroz koalicije. To se gotovo ništa ne odražava moj prelazak u vladajuću većinu na status umirovljenika i njihovo razmišljanje. Većina njih razmišlja da Hrvatska stranka umirovljenika, odnosno, pardon, umirovljenička stranka bi trebala biti uz vlast, jer to onaj udrugaški sindrom, jer samo od vlasti možeš dobiti neku odgovarajuću korist. A u ostalom, ja kad sam odlučio da ću preći u podršku vladajuće većine, u stvari rješavao sam predizborni program i jedne i druge strane. Dakle, nema neke greške, jer ono što sam realizirao s pomoć Vlade Republike Hrvatske u ovom mandatu je predizborni program naše Restart koalicije. Dakle, nema grijeha što se tiče koristi umirovljenika. Mogao sam lijepo biti heroj u oporbi,
pričati lijepe priče i ne realizirati ništa, jer tako funkcionira naša politika. Možete 100 puta biti u pravu sa zahtjevima, ako niste u poziciji da vaša ruka vrijedi, onda od toga svega skupa nema ništa. A što je onda sa dosljednošću u politici, čvrstim vjerovanjem u principe koji možda ne donose odmah uspjeh, ali dugoročno stvaraju povjerenje građana? Pa gledajte, umirovljenici sami kažu za sebe, mi nemamo vremena čekati. Dakle, naše vrijeme je u odlasku, nemamo vremena čekati da principijelno držimo neke čvrste stavove i onda do nečega ne dođe nikad. Recimo, konkretno, projekt obiteljskih mirovina je bio u programu ove vlade planiran za četvrti kvartal 2024. Znači, kada? U neko predizborno vrijeme. On je prošle godine realiziran što se obiteljskih mirovina tiče, i povećanje 10% i dodatak na obiteljske mirovine i povećanje najnižih mirovina, i 2023. godina je bila nakon 2007. najpovoljnija, jedna od povoljnih godina za umirovljenike sa najvećim dosezima. Dakle, ipak predizborno obećanje HDZ-a, i to je sad pitanje, je li izvršeno obećanje restart koalicije koje ste vi predstavljali kada ste ušli u Sabor sa svojim zahtjevima, ili HDZ-ovo predizborno obećanje o vrijednosti mirovine u odnosu na prosječnu plaću prema tvrdnji umirovljenika Bloka Zajedno, to je prevara, i zapravo to predizborno obećanje HDZ-a o plaći koja bi zapravo bila u prosjeku u mirovini koju je HDZ obećao nije ispunjena. Ma gledajte, ja ne želim ništa loše reći prema Bloku umirovljenici Zajedno. Oni nisu relevantna snaga bez obzira na 3% ankete, zato što niti imaju organizacije, niti govore nešto što je realno ostvarivo. Dakle, ne može govoriti niko o visini mirovine i reći da to košta milijardu i po eura, nego ako košta 5 milijardi eura. Ono što oni predlažu bi značilo ili povećanje doprinosa na 33%, doprinosa, mirovinskih doprinosa, ili povećanje PDV-a na 30%. Da bi se to moglo isplatiti. Dakle, vi tvrdite da njihov plan o povećanju mirovina i usklađivanju ne bi bio u odnosu na milijardu i pol eura koje je predviđeno takvim povećanjem mirovina. Ne, oni kažu da to košta milijardu i pol. Mislim, greška je u računici 100%. To bi koštalo preko 5 milijardi eura. To što oni predlaže, to svi znaju da je nemoguće. Možda će u narednom mandatu oko 3 milijarde samo kroz indeksaciju trebati da bi se za povećanje rashoda mirovinskih, ali povećanje plus indeksacija, to su astronomske cifre, to niti naše gospodarstvo, niti naš PDV, niti sve ono koliko mi radimo, jer mi se volimo uspoređivati sa tuđim mirovinama i našim radom i našim minulim radom, što nije korektno. Ajmo onda probati zaokružiti taj vaš učinak u Saboru. Imate li precizno odgovor na pitanje kolika je bila prosječna mirovina na početku mandata ove vlade, kolika je prosječna mirovina sada? Dobro. I koliko je to u odnosu na postotak prosječne plaće? A gledajte, ja ću vam vrlo kratko reći da su ovo razgovori koji u suštini nemaju smisla, jer je to užasno promjenjivo. Vi ne možete... Kako nemaju smisla? Dakle, imate li podatak kolika je bila prosječna mirovina na početku mandata ove? Ma ona se cijelo vrijeme sa svim ovim poboljšanjima vrti između 40 i 45%. Dakle, kad imate usklađivanje... U odnosu na prosječnu plaću, o tome govorite. U odnosu na prosječnu plaću, govorim o ZOM-u. Govorim o mirovinama po općim propisima. 40 do 45%. Tako je. A koliko je bilo obećanje HDZ-a? Gledajte, to mene baš ne interesira. Obećanje je bilo nekih 60%, čini mi se, a došlo je kad
kad se uračunaju sve mirovine, dakle i one po posebnim propisima, prosječna je negdje oko 50%. Naravno, to pada iz mjeseca u mjesec kako raste plaća, pa će sada skočiti za 4%. Dakle, stvari se popravljaju i mi oko toga pravimo drame. Jedni Njemci imaju jednom godišnje usklađivanje i oko toga, oko mjesečnog rasta plaća ili i troškova života ne prave tako drame. Koliko je onda prosječna plaća u Njemačkoj, odnosno prosječna mirovina u Njemačkoj, a prosječna plaća i mirovina u Hrvatskoj? Dalo bi se o tome razgovarati vrlo argumentirano i naša najniža mirovina je na razini 60% najniže plaće, što u Njemačkoj je puno manje. Što to znači? To znači da mislite oni puno manje u nominalnom iznosu ili u postotku? O nominalnom ne možemo razgovarati. To su dva gospodarstva koja su različita. Mi znamo da u tuđem dvorištu je trava zelenija, ali zašto je zelenija, o tome nikad ne pričamo. Tako otprilike i ovdje danas imamo puno povika na poteze ove vlade. U vrijeme ovog mandata. Ova vlada se odlučila i parlamentarna većina se odlučila boriti sa uzrocima. Njemci to nisu napravili. Oni to rade, oni su se borili sa posljedicama. Dakle, ostavili su rast cijena, plina, struje, sve skupa, onda su subvencionirali i stanarine i ostalo građana. Mi smo išli drugim putem. Blokirali smo uzroke povećanja troškova. Na ono što ne možete utjecati je utjecati na potrošačke cijene, jer tu postoje špekulacije trgovaca, tu postoji želja za zaradom. Svi koji su na tržištu žele zaraditi i to je veoma teško bez jake konkurencije i jake svoje proizvodnje utjecati na cijene, maloprodajne cijene. Mi, recite mi, šta mi od zdravstvenih i farmaceutskih proizvoda više proizvodimo? Ni vatu ne proizvodimo. Od poljoprivrednih proizvoda, koliko ih prerađujemo? Imamo 3-4 firme koje to rade. Prema tome, većina je uvoza. Na taj uvoz ide naš PDV i zato su kod nas sve skuplji proizvodi. Dakle, uvijek se može o tome razgovarati, ali to je tako fluidno, to je tako tekuće da svaki mjesec uspoređivati da li je porasla plaća za 48 eura pa je pala prosječna mirovina bez međunarodnih, jer oni nisu relevantni međunarodni ugovori, je pala na 41, drugi mjesec će biti na 45, niko o tome neće pisati. Ali idemo onda ovako. Sada dolazi isplata plaća, odnosno penzija. Dobro. Koliko će te penzije biti veće u odnosu na prošli mjesec? Te penzije su 4,19% veće. Ide 27. ide jednokratna novčana pomoć. Koliko će biti ta jednokratna novčana pomoć? Znate da imate onu gradaciju od 160, od 180 pa do 50 eura po dohodovnom principu. Obuhvat do 880 eura. Je li to bio dogovor vas kao tadašnjeg saborskog zastupnika prije raspuštanja sabora sa HDZ-om ili je to bila HDZ-ova odluka? To je odluka vlade da se pomogne za vrijeme korona i inflacije. Nije donesena u konzultaciji s vama kao članom parlamentarne većine? Ja sam u tome sudjelovao. Dakle, oni su prezentirali ideju i sjećam se ko danas da kad je bilo druge jednokratne novčane pomoći, da sam došao i kod premijera i kod ministra, rekao dajte ljudi, nemojte to indeksirati sa onih, ne znam, 5,30. Ajte vi to lijepo zaokružite te brojke i brojke iznosa i brojke cenzusa. Dajte, nema nikakvog smisla, širimo obuhvat. Dakle, svaki put je širen obuhvat umirovljenika koji primaju jednokratnu novčanu pomoć ili novčani dodatak i svaki put je zaokruživano na veće cifre. Dakle, sudjelovao sam u tome, ne izvorno, ali indirektno sam uvijek dao savjete i takvi savjeti su prihvaćeni. Prema tome, nemam se što požaliti na moj odnos u parlamentarnoj većini i odnos sa vladom Republike
Republike Hrvatske. Na kraju krajeva vlada je isto to obećala, obiteljske mirovine, odnosno u predizbornom programu HDZ je to isto obećao, samo što je u planu vlade to bilo predviđeno za kraj mandata, a ja sam to požurio. Zanimljivo, rekli ste idete u mirovinu. Da. Koliko će vam biti mirovina? Nisam još dao izračunati mirovinu. Sad radim proces prikupljanja svih podataka. Jer prvo morate vidjeti da li je sve uredno uplaćeno. Ja vjerujem da je i od bivših firmi i od svega. I onda ću dobiti izračun mirovine, ali idem definitivno u svoju mirovinu. Koliko će biti otprilike ta mirovina? Ne mogu reći, ali bit će sigurno dobra sa 46 godina staža, 20 godina na solidnoj plaći. Otprilike vaša procjena? Pa bit će negdje oko 1200 eura najmanje. Najmanje, da. Jeste li zadovoljni na kraju kad podvučete crtu iza ovog mandata? Je li moglo biti učinjeno više? Odnosno, bilo je neki drugi oblik pritiska mirovina, umirovljeničkih udruga, sindikata, stranaka mogao doći u neku poziciju u kojoj bi umirovljenici bili sada u boljem položaju nego što jesu? Pa bi. Kako? Bi. Moje poimanje rada u Nacionalnom vijeću je malo drugačije nego što se ono događa. Dakle, ako si savjetodavno tijelo vlade u Nacionalnom vijeću, onda ti moraš pripremati prijedloge i moraš argumentirano tražiti ono što tražiš, a pri tome ne možeš narušiti jedan sustav mirovinskog osiguranja jer on nije socijalni sustav. On ima svoje socijalne kriterije, kao što je najniža mirovina, gdje svi građani solidarno doplaćuju nekih 120 eura prosječno za svih 316 tisuća najnižih mirovina. I mislim, treba se zahvaliti svim građanima da iz PDV-a to alimentiraju, kao što iz PDV-a se alimentiraju ove jednokratne novčane pomoći. I ako ćeš savjetovati jedno vladu, onda moraš vrlo precizno definirati koji su prioriteti i ne ići lepezom od 20 zahtjeva i sve traži da se riješe istovremeno. Ništa se u životu ljudima ne događa istovremeno i ne ispunjavaju se masovne želje. Dakle, treba stvarno odrediti što je prioritet. Ja vidim da postoje obećanja umirovljeničkim udrugama i oko depenalizacije i oko isplate takozvane 13. mirovine. Ko je to obećao? Obične. Obećao je Marin Piletić, obećao je premijer Andrej Plenković. Naravno, treba sada imati strpljenja, čekati da se formira vlada uz pretpostavku da će to biti ista vlada, ja vjerujem da hoće. Onda se nastavljaju pregovori za 6 mjeseci ili najviše do kraja godine neki rezultati toga bi se trebali vidjeti. I promjena formule za koju ja sam više puta vama ovdje kao gost rekao da imamo najbolju formulu usklađivanja u EU koja je sada 70-30 u korist većeg parametra, bilo to da je rast cijena ili troškova života, ako je obećanje vlade da će to biti 85-15, to će biti još bolja formula od najbolje trenutno u EU. A kako smo onda od najbolje formule došli do najnižih mirovina? Zato što su naše uplate katastrofalno male. Naše bruto plaće su katastrofalno male. Svi vole imati što je moguće više novca odmah. Nije bitno po kojoj osnovi. I onda kad idete u mirovinu, onda se suočite sa realnošću koliko ste u stvari uplaćivali, odnosno koliko je vaša prosječna, koliko je vaša bruto plaća bila u odnosu na prosječnu bruto plaću. To je jedini kriterij koji igra pri izračunu mirovine. Dakle, mirovina se ne zarađuje u mirovini, nego se zarađuje kroz cijeli radni vijek. Imamo puno invalidskih mirovina, imamo relativno malo staža, iako tu postoji jedna statistička greška.
Naime, još 94.000 naših građana osim mirovine bez međunarodnih ugovora, osim mirovine iz Hrvatske, prima neku mirovinu izvana, ali oni nisu u našim statistikama i to nisu baš beznačajni iznosi, ali ne želim u ovom trenutku bilo što reći na sadašnje. Govorimo o onim podacima koje imamo, pitanje, ali to treba uzeti u budućnosti u obzir. Pitanje za kraj. Iz vašeg iskustva, iz svega što ste radili 20 godina i u Saboru i kroz Hrvatsku stranku umirovljenika i vaš angažman, je li moguć ovakav mirovinski sustav u Hrvatskoj dugoročno ili se bez ozbiljne temeljite reforme promjene mirovinskog sustava ovakav sustav više neće moći održati realno mogućim u nekom budućem periodu 5 do 10 godina? Ma, on je održiv zahvaljujući solidarnosti svih građana. Zahvaljujući donacijama iz proračuna, odnosno novcu iz proračuna, ali je li taj mirovinski sustav održiv? To je solidarnost svih građana. Dakle, da bi sustav na postojećoj razini bio održiv, rekao sam, trebali bi biti doprinosi 33%. Oni nisu. Oni su 15 plus 5. Prema tome, da bi se isplatile mirovine, treba posegnuti još sa 40% sredstava u proračun. Jedno su me tako ismijali na HTV-u da li ja znam kako se puni proračun i kako se radi isplate mirovina. Gledajte, to je tako, to je realnost. Jedna Njemačka razmišlja o tome jer su nedostatna sredstva iz njihove visoke zaposlenosti, iz njihove jake industrijske proizvodnje za isplatu mirovina. Zašto? Zato što svi starimo. Zato što imamo društvo kao takvo stari, imamo sve veći broj umirovljenika, sve manji broj radnika. Prema tome, ne možete opteretiti bruto plaće sa tolikim, doprinosima. Neki veliki promjen u sustava mirovinskog ne očekujete? Ne očekujem. Očekujem popravke. Očekujem popravke. Popravci su mogući. Ono što je pregovarano između udruga, što i ja se zalažem, najniže mirovine nikad u reformi nisu bile penalizirane do 2002. za vrijeme administracije Davorka Vidovića, kad su i one penalizirane. Dakle, te stvari treba popraviti. Naravno, kažemo, ostalo je puno još toga za popraviti. Ja se nadam da neko ko bude u Saboru ili ovo čuje ili moguće od mene može uvijek u svakom trenutku dobiti savjet, ali nakon velikih istračavanja, recimo poput ovoga Možemo, 67% prosječne mirovine u prosječnoj plaći, to je opet preko 4 milijarde bez indeksacije povećanja mirovine, to će biti vrlo, vrlo teško ostvariti. Gospodine Hrelja, hvala vam na razgovor. Hvala vama na uvrštenju.